Želimo li uživati u svježem grašku iz vlastitog vrta, sjetvu moramo započeti već u ožujku. Vrijeme je berbe i sada su mahune pune zrna. A slatko zrno ono je što cijenimo i kod boba, grahorice koju posebno vole u dalmatinskoj kuhinji. To je ta tradicionalna hrana koja moja baka, moja mama spremala bobi manistra. A na drugom kraju Hrvatske cijeni se jedna druga grahorica. Mi pojedemo 30 kg graha. Ali pravog? Pravog graha, pravog ovog lijepog, trešnjevog, crvenog i sve. Od svih povrtnica koje uzgajamo u svojim vrtovima, grahorice sadržavaju najveći udio proteina i zbog toga su važan dio suvremene prehrane, a posebno prehrane vegetarijanaca. Iako je porodica grahorica vrlo široka, obično u povrtnicima uzgajamo samo nekoliko vrsta. To su grašak, grah, i to dva tipa graha, grah mahunar i grah crnaš, i bob. Prve grahorice koje sijemo u našim vrtovima su grašak i bob. Obično u kontinentalnim krajevima možemo sa sjetvom početi tek u travnju, jer je do tada tlo prehladno i mokro i to zapravo samo usporava klijenje sjemena, pa ranije sjetva nema nikakvog smisla. U svakom slučaju, grašak možemo sijati ili u skupinama, to je takozvana sjetva kućice, ili jednostavno u omaške u jedan plići jarak. Nekoliko mjeseci kasnije, vrijeme je berbe i sada su mahune pune zrna, ali ne sve. Grašak ne dozrijeva ravnomjerno. Ponekad se još na biljci mogu pronaći i cvjetovi dok su neke mahune već spremne za berbu. Ali sve u svemu, to će razdoblje berbe trajati otprilike između 1 i 2 tjedna. Najbolji trenutak za berbu graška možemo odrediti na dva načina. Jedan je način da jednostavno otvorimo mahunu i kušamo zrelo zrno. Ako je ono mekano i slatko, onda smo odabrali dobar trenutak. Drugi način prepoznavanja je izgled mahuna, točnije ovaj vršak. On mora biti na dodir mekan i savitljiv. Ako se već stvrdnuo, onda je to znak da se šećer u zrnima pretvorio u škrob, da su ona već postala tvrtkasta, puna vlakna i to onda više nije onaj najukusniji mladi grašak koji zapravo želimo uzgojiti i konzumirati. Naravno, kvaliteta graška ovisi i o karakteristikama tla. U organskom vrtu to obično nije problem, jer na gredice dolazi dosta komposta i drugih organskih materijala koji obogaćuju tlo potrebnim hranjivim elementima. Ipak, ako uzgajamo visoku sortu koja će razviti bujnu zelenu masu, tada u jarak za sjetvu treba svakako dodati i gnojivo. Na taj način moguće je od jednog paketića sjemena uzgojiti otprilike 2 do 3 kg graška, očišćenog i spremnog za čuvanje u zamrzivaču. Na isti način uzgajamo i grah.
Grah, za razliku od graška, možemo sijati u vrt tek kada to dopuste vremenski uvjeti. U kontinentalnim krajevima to je obično tek u svibnju. Tada ga obično uzgajaju i u mnogim našim krajevima mnoge obitelji, posebno u Zagorju gdje je to svojevrsna tradicija. Jednostavno odaberu jedan dio polja, postave kolce u obliku tronošca i puste biljke da se veru uz te kolce. To je dakle tradicionalan način i tradicionalno vrijeme uzgoja. Međutim, mi vrtlari ne moramo se držati tih starih, strogih pravila i možemo grah sijati ne samo u svibnju, već i u lipnju i u srpnju. A posebno one niske sorte koje imaju kraću vegetaciju, odnosno rastu vrlo brzo. U vrtu koji se redovno mulčira, gredice su uvijek meke i rahle, pa je dovoljno prije sjetve samo ukloniti sloj mulča. Grah nije biljka koja zahtijeva mnogo gnojiva, međutim povrtnjak je mjesto intenzivnog uzgoja i svaka prethodna kultura sigurno je iznijela određenu količinu hranjiva. Tako da ću ja ipak ovdje rasipati nešto malo glistinca po površini, a kasnije ću dodati dehidrirano gnojivo koje je pripremljeno samo od biljaka. Takvo gnojivo mjesecima će polako otpuštati biljna hranjiva i osigurati mahunama kvalitetan razvoj. Stoga je dovoljno rasipati tek nekoliko šaka na površinu od 1 m2 i granulice plitko ukopati. Baš kao i grašak i grah mahunar, može se uzgojiti sjetvom u redove ili omaške. Ovaj puta posijat ću ga u plitke redove, jer je tako jednostavnije nakon sjetve zatrpati sjeme tankim slojem tla. Paketić sjemena koji sam odabrala u sebi sadržava 3 različite boje zrna, žute, bijele i smeđe. Riječ je o brzo rastućim niskim sortama koje će dozrijeti u isto vrijeme, otprilike 2,5 do 3 mjeseca nakon sjetve. Biće zanimljivo vidjeti kako će izgledati ova gredica kada mahune narastu i budu spremne za berbu. Na kraju kad su redovi zatrpani, nije loše pritisnuti ih malo uz pomoć motike. Na taj način sjeme dolazi u kontakt s tlom, a time i s vlagom koja se u njemu nalazi. Umjesto zalijevanja, ja ću svojim mahunama osigurati redovnu vodu tijekom ljetnih mjeseci uz pomoć sistema kap po kap. Na taj način neću s mahunama imati nikakve brige sve do trenutka berbe. Naprotiv, sa bobom je priča nešto malo drugačija, zato što u određenoj fazi rasta bob postaje krhki i nježni, pa jednostavno treba osigurati neku vrstu potpornja. Budući da bob uzgajam u vrtu na relativno maloj površini, biljke ostavljam da rastu prirodno u visinu, dakle bez pinciranja kojim bih potaknula niži rast i bočno grananje. Upravo zato moje su biljke duge, pa im kao potporanj postavljam mrežicu za uzgoj krastavaca. Biljke će se na nju nasloniti i tako neće završiti na podu. Dok je bob u mom vrtu još sasvim malen i nerazvijen, ovdje, u zaleđu Šibenika, u jednom sasvim drugom podneblju, priča je potpuno drugačija. Mahune su sada potpuno zrele
i zrno je u njima veliko. Spremne su za berbu, pa su zbog toga uzgajivači na svojim poljima i imaju pune ruke posla. Ovo je moje polje, tu sadim bob, tu se sadi, to je staro sjeme, godinama se sije, to je kao moje bake, djedovi i pradjedovi. To je bolje nego ni italijanski, slađe je, ne prskam ga ničin. Sadimo ga na kućice ili na redove, možda na redove, možda na kućice. Metnemo 4-5 zrna u kućicu. Samo ga malo poškopimo. Radi mušice i da mu nareste bolja omuna. Oškopi se ono vrhčić, skine se vrhčić. I sadi se od 12. mjeseca pa do drugog. Kakve su vremenske uvjeti, tako i radimo. A bere se sad u kraju petoga i ubere za sebe što treba, višak prodan. Mala polja u okolici Ljubitovice idealna su za uzgoj boba, pa čak i u uvjetima bez navodnjavanja. Zbog toga se ova biljka tradicionalno uzgaja u proljetnim mjesecima, kada u krškim krajevima ima više kiše. U vrijeme berbe na polja obitelji Musulin dolaze čak i djeca. Znaju da će baki i mami dobro doći njihova pomoć i da će zbog njih berba biti prije gotova. Dio uroda s polja Dalmatinske zagore svake godine završava i u tanjurima stanovnika Trogira, koji od davnina uživaju u različitim jelima od boba. Dio je to mediteranske prehrane, koja traje još iz vremena prije nego što je Europa upoznala grah ili grašak. Pa nije niti neobično što su se pojedina jela, nepromijenjena, zadržala sve do danas. Odlično, kako ste vi? Vidite ga što je. O, prekrasno. Gdje ste ga to dobili? Evo gore, u Zagori. Super, super. Friško. Ajde, ja vama spremim jedan. Bobi Manistru. Gospođa Dinka Rožić, Trogiranka i kuharica s dugogodišnjim iskustvom, pripremit će mi jelo koje se tradicionalno kuha u Trogiru i njegovoj okolici. Svi su sastojci domaći i svježi, pa se već u pripremi osjeća miris dalmatinske kuhinje. Kad ste... Je. Češ mirisne. Baš je. Dakle, to je ta tradicionalna hrana koja moja baka, moja mama spremala bobe manistra. Bit tog bobe manistra je dobar pešt koji se radi od slanine, koja se dobro istuče sa nožem ili batom. Doda se bijeli luk i peršin. To se dobro usitni da se stvori jedna jedina masa koja se stavlja na tavu sa pravim uljem ili masti. To tako daš tih tome bobu, tome... To miriš, mirisala bi cijela ulica kad bi moja mater to kuvala. Sad smo stavili bob, pancetu, pravog ulja, vode. Sad ćemo to kuhati jednu pol sata do 45 minuta. E, onda ćemo staviti dalje. Kad se to već sve skuhalo, pomaknemo sa vatre, napravimo peš u tavi, dodamo pravog ulja ili neko radi sa masti domaćo, stavimo šlicu brašna, kad sve to dobro napravimo, vratimo nazad bobi manistru i to sve spojimo u peću sa bobom i manistrom. I to sve jedu još 5 minuta kuha, bobi manistra je spremna za jelo. Najviše se to jelo na proljeće, kad je baš počeo mladi bob, jer on je toliko dolazio, prispijevao
u rastu, da ljudi jednostavno nisu znali šta će s njim i oni su ga kuhali tako najčešće sa bobom i manistrom. Znalo je biti sa sipom i bobom i eventualno bob na salatu koji se spremao sa mladom kapulom i soli i papra. To su te tri vrsti jela koje se najbolje spremalo od u Dalmaciji od boba. Kako cijenimo da, nešto. Da, što je domaće i što je prirodno. Početak je kolovoza. Mahune koje sam sijela prije nepuna 2 mjeseca već su razvile gustu zelenu masu i uskoro će procvjetati. Budući da su potpuno pokrile površinu gredice na kojoj rastu, korov nema nikakve šanse, tako da za mene ovdje nema gotovo nikakvog posla. U isto vrijeme povećala se i zelena masa boba. Iako se on tradicionalno uzgaja u hladnim mjesecima, može se, uz redovno navodnjavanje, uzgajati i u toplom dijelu godine. Iako je sredina ljeta, ovaj bob raste fantastično. Čak i predobro, rekla bih, jer je dosegao jednu pozamašnu veličinu i visinu i sada je u ovoj fazi dosta nježan. Zapravo, ovo je trenutak kada treba odrezati vrhove. To je postupak koji se u vrtlarskom žargonu naziva pinciranje. I služi tome da ove mahune koje su već formirane budu veće i da tako zapravo potaknemo tvorbu mahuna na uštrb rasta biljke. Pinciranje boba neki vrtlari preporučuju i kao mjeru protiv crne uši koja često napada ovu biljku. No ja sam taj problem riješila preventivno, prskanjem sa uljem nima, prirodnog insekticida s kojim inače uspješno rješavam napade biljnih ušiju. Za mnoge vrtlare sredina ljeta znači i kraj uzgoja mahuna. Međutim, ja mislim da ne mora biti tako, zato što mahune rastu jako brzo. A pogotovo sada, tijekom ljeta, kada je toplo, one doslovno divljaju. Tako da mi imamo posve dovoljno vremena do kraja 10. mjeseca, dakle do početka jeseni, da ponovno uživamo u još jednoj berbi svježih mahuna. Mrežica za uzgoj krastavaca koju postavljamo oko klasičnog stožca za uzgoj graha ili mahuna. Moj je način da osiguram potporanj nešto većem broju biljaka. To je malo intenzivniji pristup od klasičnog, pa zahtjeva i više gnojiva. Zahvaljujući solidnoj gnojidbi kvalitetnim organskim gnojivom, gusta sjetva nije nikakav problem. Razlog je u tome što ljeti ne nedostaje svjetla i što dan traje dugo, pa biljke dobivaju sve što im treba. Pritom, naravno, treba računati i na redovno zalijevanje, kako bi mahune koje rastu na visokim ljetnim temperaturama bile sočne, mekane i ukusne. Mjesec dana poslije vrućine i dalje vladaju mojim vrtom. No biljke su dobro pognojene, imaju dovoljno vode, pa rastu i bujaju. To vrijedi za sve vrtne grahorice. Pa tako i za bob. Sorta koju sam uzgajala zove se Aqua Dulce i poznata je po svojoj otpornosti. Kako na niske temperature, tako i na visoke.
Posebnost ove sorte u tome što njezine mahune dozrijevaju postupno. Neke su već spremne za berbu, kao što je ova, a prepoznajemo to po pojavi smečkasto-crvenkastih nijansi na površini mahune, dok su druge još nezrele i braću ih tek za otprilike 2 tjedna, a neke čak i za mjesec dana. A da vidimo sad kako izgledaju zrna. Ona bi trebala biti idealne veličine. Evo ga, lijepa su. I njih ću spremiti u zamrzivač, jer se bob na taj način najbolje čuva. Poput ostalih vrtnih grahorica, i bob ima odličan sastav biljnih proteina i veoma visok udio vlakana. Pa ipak njegov ga blagi aromatičan okus izdvaja ispred svih ostalih, pa ga neki nazivaju i kraljem grahorica. No, ja bih rekla kako je to pitanje ukusa i kulinarskih navika. U kontinentalnom podneblju, gdje se nalazi i moj vrt, većina vrtlara prednost će vjerojatno dati mahunama. Evo sada započinje i berba ovih niskih mahuna, koje su najukusnije upravo kada su ovako mlade, odnosno kada su debljine olovke. Budući da biljke još cvjetaju, dakle svaka još nosi na sebi cvjetiće iz kojih će se nakon oplodnje formirati mlade mahune, berba će ovdje trajati još najmanje mjesec i pol dana, ako ne i 2 mjeseca. A u tom vremenu za berbu će dospjeti i visoke mahune koje sam sijala u stožac. Na taj način održat ću kontinuitet berbe mahuna sve do sredine jeseni. Prednost je uzgoja visokih sorti mahuna u tome što omogućuju bogat urod na relativno maloj površini. Jedan stožac ne zauzima mnogo mjesta u vrtu, pa ipak donosi obilje i omogućuje višekratnu berbu. Uvjet je naravno gusta sjetva, plodno tlo i redovito zalijevanje. Kraj je ljeta. U zagorskom selu Lepa Ves berba graha već je pred završetkom. Biljke su već počele žutjeti, a s njima i mahune pune čuvenog graha trešnjevca, koji jako dobro poznaju cijene svi ljubitelji graha. Gospođa Đurđa Ruk uzgaja trešnjevac od svoje mladosti. Za nju je to najbolji grah na svijetu. Idealan i za dugo čuvanje i za razne jela. Mi pojedemo 30 kg graha. Ali pravog? Pravog graha, pravog ovog lijepog, trešnjevog, crvenog i sve. Kako vi znate koji je najbolji trenutak berbe? Kod njega se traži da zrna budu obojena, onako lijepa šarena. Da, trenutak kad grah bude dovoljno krupan i ova crvena korica mora biti šarena, lijepo šarena, ali ne zelena, nego mora se osjetiti među pod prstima da ona, da je ona na pola zrela. I tada se nutra pojave na grahu crvene pruge. I bez toga grah nije dobar. Ovako crvene pruge moraju biti. Ova je možda malo i svjetliji, ali još tamnije pruge crvene moraju biti. I onda je to najkvalitetniji grah, najbolji za kuhanje i za sve. Kaj bi vi rekli, recimo, to rodan grah? Da li je osjetljiv? Koje su njegove osobine? Pa gledajte, sve ovisi o vremenu. Ako je suha godina, njemu to više odgovara. Ali ako je vlažna godina i mokra, onda on u razvoju požuti i onda on prestane. Ne razvija se tako dobro i kasnije kad se on već počne, kad se mahuna stvori, ako je opet vlažno, on dobiva po sebi nekakve ono točke i nutra postane žut. Mi to velimo po zagorski da popiknjavi.
Na svu sreću godina je bila topla i relativno suha, pa je oštećenih mahuna vrlo malo. No postoje i one vrste graha koje, bez obzira na meteorološke prilike, nisu osjetljive na vlagu, a time i na trulež. Takva je i ova stara i gotovo zaboravljena ružičasta sorta graha mahunara. Veoma plodna i otporna, a kako tvrdi gospođa Đurđa, i veoma ukusna. Sve se te grahorice mogu čuvati u zamrzivaču. I mlade mahune, i mladi grah. No u zamrzivač je dobro preko noći staviti i suhi grah, kako bi riješili problem eventualnih nametnika, kao što je, na primjer, žižak. Radite li tako, cijele ćete zime uživati u ukusnom i zdravom grahu. U to isto vrijeme i moj vrt prepun raznovrsnih mahuna i mahunica. Neka od njih popunile su stožac i osigurale mi još nekoliko ukusnih obroka, dokazujući kako i rana jesen može biti vrijeme za berbu mladih mahuna u vrtovima kontinentalnog podneblja. Tako je to sa suvremenim sortama. Za razliku od njih, neke stare sorte graha poput ove zahtijevaju duže razdoblje uzgoja. Rastu sporo i dozrijevaju tek na kraju sezone. No zato je njihovo zrno ekstra kvalitete, vitalno, zdravo i veliko. A za tako nešto vrijedi čekati. Sa skupljanjem suhih mahuna završava i priča o uzgoju vrtnih grahorica. Naravno, većina ovih zrna završit će u nekim ukusnim zimskim jelima. Ali ne i sve. Dio ovoga ostavit ću kao sjeme za sljedeću sezonu i tako osigurati novi ciklus uzgoja.